Labirint. Riječ koja je oduvijek bila simbol zagonetnog putovanja. Ali kamo, kuda i s kojim ciljem? I kriju li ti neobični oblici i nešto više od tek putovanja? Malo se o tome zna, mada je labirint kao obrazac, to jest oblik, star najmanje 4000 godina, a vjerojatno i mnogo više. Od najstarijeg kretskog labirinta, ucrtanog na kretske novčiće, pa sve do kasnih civilizacija koje su labirinte koristile kao ukrase, prošle su epohe. Ali misterij je ostao. Adrian Predrag Kezele napisao je originalno djelo Labirinti i njihove tajne, u kojem se labirinti otkrivaju kao sredstvo okretanja sebi i otkrivanja unutarnjih zakona svijesti. I zato smo opet ovdje, na rubu znanosti. Dobro večer. Adrian Predrag Kezele, autor knjige Labirinti i njihove tajne i još 30 drugih knjiga duhovne tematike, danas ćemo se baviti labirintima. Dobro večer. Dobro večer. Što je to labirint i na što moramo obratiti pažnju da ga ne bismo zamijenili s nečim što nije labirint, mada je poznato pod tim nazivom? To je jako dobro pitanje, jer danas postoji u biti puno zbunjenosti oko labirinta, ne samo oko samog pojma, nego i u smislu nedostatka informacija i uopće pristupa labirintima. Dakle, ako bi se htjelo u jednoj rečenici reći što to je labirint, onda bi se moglo reći da je to jedan geometrijski obrazac koji ima točno svoje određene zakonitosti, a one su sljedeće. Dakle, mora postojati samo jedan ulaz, mora postojati staza koja vijuga i skreće, ali samo jedna, i vodi do određenog središta. Dakle, svaki labirint mora imati svoje središte. U središtu staza se okreće natrag i tom istom stazom izlazimo van. Dakle, ako se možete zamisliti taj opis vizuelno, onda vidite da je to upravo suprotno od onog što ljudi misle da labirint jeste, a to je neka vrsta mjesta u kojem se možete izgubiti. Dakle, uobičajena predstava o labirintu je da vi uđete u njega, da imate puno raskršća i da na tim raskršćima morate paziti kud idete, lijevo, desno, i na kraju negdje zalutate u sredini i ko zna da li ćete izaći van iz njega. Međutim, to nije pravi labirint. Englezi imaju svoj izraz za to, maze. Ja sam ga preveo kao zagubilište, jer u biti ono što ljudi misle da je labirint, to je zagubilište, mjesto u kojem se možete zagubiti. Labirint je nešto sasvim drugo. Labirint je dakle mjesto u kojem se ne možete zagubiti, ali vam može izgledati kao da kad hodate stazama u labirintu, da idete dalje od središta, da se vraćate natrag, i ako je labirint velik, onda se može činiti kao da zapravo više ne znate gdje ste. I u tom smislu labirint se nekad uspoređuje sa životom samim. On je simbol života, jer u biti životu vam se tako čini da ne znate kud idete, ali u biti ako nastavite hodati, dolazite do cilja i jednako tako se vraćate natrag. A to je smrt. Na kraju uvijek jedna te ista stvar. Da. Inače, pokušao sam potražiti nešto o labirintima izvan vaših knjiga i nekakve druge autore, povijesni pregledi i slično. Međutim, skoro da se ništa ne može pronaći, to ste vi naznačili u uvodu knjige. Što zapravo bi labirint značio ovako nekako u tradiciji ili, ne znam, u umjetnosti, u estetici, s obzirom da je danas to tema koja, koliko sam primijetio, nije baš sve prisutna? Da, prije svega treba reći da je ovo istina, i sam sam imao dosta velikih teškoća kad pripremate knjigu, pa onda pokušavate pronaći različite izvore, citate ili što je ko rekao, kako je ko mislio. Međutim, ista stvar, dakle, imao sam teškoća s tim da pronađem nekakve suvisle podatke o labirintima. Sve se na kraju svodi na nekoliko napisanih knjiga i koliko god informacije potražite na internetu, na kraju ćete to svesti na nekoliko desetaka stranica. Dakle, labirint je neka vrsta tajne. Mi ne znamo što je labirint u tradicijskom smislu, zašto je on kao obrazac postojao i čemu je služio. Ono što znamo o labirintu je možda prvo da, što se tiče samog naziva, on dolazi od Platona, odnosno iz grčkog, gdje je kreta
bila dosta nepoznata kao društvo, a na Kreti su se nalazili labirinti, odnosno čak ne kao takvi oblici, nego kao Zagubilište. Ne, zagubilište ne, nego izraz labris je označavao dvosjeklu sjekiru. I neki kažu da je možda bio leptir. Sad, da li je bila sjekira, leptir, nije važno. To je bio labris, a labirintos je mjesto tih simbola. I budući da je općenito kretska kultura bila Grcima i Platonu prilično zbunjujuća, jer je bila različita od Grčke, onda je to nekako tako bilo, aha, to je to mjesto gdje ništa ne razumiješ. Mm-hmm. Jel? Međutim, postoji jedan labirint na Kreti koji je pronađen na novčićima, koji je poznat kao kretski labirint, kao simbol, i koji zapravo ne zna se točno čemu je služio. Neki misle, neki kažu da je to bila neka građevina, dakle da se radilo o doslovce mjestu u kojem se moglo ući i izgubiti se, pa postojano je mit o Minotauru i Tezeju, jel, koji je ulazio u to mjesto, labirint, pa ubio Minotaura. Međutim, nema nikakvih dokaza arheoloških da je to bila stvarna građevina. Palača u Knossosu je bila dosta velika i složena, ali ne takva, ni pošto po svojoj strukturi da bi se mogla nazvati labirintom. Postoji samo ta slika, crtež tog novčića, koji je onda bio kasnije poznat kao labirint. Mm-hmm. Ono što je zanimljivo je da taj oblik labirinta, pogotovo taj kretski, takozvani, se kasnije onda pronašao i na drugim mjestima u svijetu. Dakle, ne samo u Grčkoj na Kreti, nego sličan je nađen recimo u Južnoj Americi, Sjevernoj Americi, Skandinaviji, dakle na raznim dijelovima svijeta se pronašao takav isti oblik. Međutim, kad pogledate čemu je taj oblik služio, onda dolazimo do nepoznanice. Ne znamo zašto. Neki kažu bio je plesni obrazac, dakle da je služio nekim ritualnim plesovima, pa budući da je složen, pa su se onda na podu iscrtali ti obrasci po kojima su ljudi se kretali da bi se lakše snašli. Međutim, sve su to teorije, mi u biti ne znamo čemu služi. Poznato da inače teorije puno više govore o onom koji smisli nego o onom što se nastoji odgonetnuti. Tako, ono što je mene privuklo tome je činjenica da taj obraz koji jako liči moždanim vijugama, kako gledate, jel, dakle, kružne neke crte, nešto jako tajanstveno zanimljivo, očigledno je bio prisutan posvuda i nešto ljudima čini, pa čak dan danas kako upotrebljavate labirinte, nešto se događa. Taj utjecaj labirinta je, po mojem mišljenju, razlog zašto je taj simbol, taj obraz bio prisutan cijelo vrijeme. Dobro, sad se tu nameće i pitanje na koje naravno nema odgovora, ali probajte, je li uzrok prisustva labirinta na svim tim kontinentima zajednički izvor ili su svi spontano došli do nekog temeljnog načela i oblika, pa spontano i neovisno jedni drugima izmislili ili otkrili isti oblik? Jedna i druga teorija postoji. Ja ću se prikloniti ovoj drugoj, dakle da je taj nastanak tog simbola neovisan jedan drugom. Ne samo tog simbola, ne samo tog obrasca, nego i drugih. Ja vjerujem da je labirinata bilo i drugih vrsta, ne samo tog kretskog, nego i drugačije strukture sa drugačijim stazama, među nas se vremenom izgubili. Zato što mislim da ta struktura je nešto arhetipsko. Dakle, nešto što u biti svaki čovjek može prepoznati u sebi, odnosno svaka kultura ili predstavnici, duhovni predstavnici te kulture su mogli na neki način označiti kao energetsko, inteligentni simbol nečega što ima značenje za svakodnevni život. Dobro, ako bismo išli kroz povijest, kroz kulture, eto, spomenuli ste u knjizi da su ga Grci pretvorili u meandar, pa potom su Rimljani također ga imali u mozaicima, znači u ukrasne svrhe, očito uvijek lijepo ga nešto zavija, spominjali ste ih u Indiji, u Mahabharati i slično. Jesu li labirinti preživjeli i do i poslije ovih 1500-2000 godine kršćanstva? Jesu, definitivno jesu. Oni su prisutni zapravo posvuda oko nas, osim u tim ukrasnim, sačuvali su se kao dakle estetski nekakav ukras i koriste se umjetničkim dijelima. Ovo što se tiče Mahabharati, to je jedan jako zanimljiv dio, dakle, gdje se labirint spominje kao vojna formacija. Dakle, to je još jedna teorija o tome čemu je on služio. Dakle, u Mahabharati je opisana ta vjuha čakra koja je u biti, vojnici su se postavili na taj način i onda u sebe na neki način usisali protivničke vojnike i onda su ih na taj način pobijedili. Mada, zanimljivo teško je zamisliti formaciju. Teško je zamisliti takvu formaciju, jer ona se spominje kao takva. Dakle, imamo očigledno različite primjene strukture labirinata.
A što se tiče naše kulture, kršćanstvo je, kao i sa mnogim drugim simbolima, prihvatilo djelomice to, pa ih možete naći u labirinte u mnogim crkvama. Recimo u Francuskoj, najpoznatiji onaj u Chartreuse, gdje se mnogi hodočasnici zapravo odlaze tamo. A inače je to jedna od, opet, teorija, labirint neka vrsta simbola hodočašća prema, bilo prema nama, bilo prema Bogu, zavisi kako sad postavimo svoj sistem. Međutim, ono što je zanimljivo, labirint nema sam po sebi neko značenje, odnosno ne pripada nekom svjetonazoru. On je toliko širok da u biti ne smeta bilo kojoj religiji, bilo kom svjetonazoru. Drugi simboli su imali manje sreće od labirinta, pa su bili uklonjeni, a on je nekako prisutan tu oko nas, baš zbog toga jer ide, po mojem mišljenju, puno dalje od onoga što jedan svjetonazor, jedan sistem ili jedna duhovna škola može reći, odnosno predložiti kao ispravno. Kada pričamo, znači, o tim oblicima, dolazimo do teme koja je uvijek nekako ostaje na razini intuicije, osjećaja, filozofije čak. To je pitanje, znači, nekih vizualnih obrazaca, oblika i u konačnici onog što se obično zove svetom geometrijom, koja je zapravo na neki način danas najpoznatija po svojoj primjeni Fibonačeve, kako se zove, krivulje i broja pi i slično. Međutim, pitanje se zapravo nameće, što to uopće jest sveta geometrija, čemu bi ona mogla služiti i koji su to vizualni obrasci koji su u nekakvom njenom temelju pa se onda razvijaju? Labirinti sasvim sigurno pripadaju u tom području i bez obzira što tu ima isto tako puno različitih mišljenja, ja volim tome pristupiti vrlo jednostavno na bazi nečega što praktički svako može provjeriti u svom iskustvu. Dakle, imate određene oblike, određene forme koji kroz našu percepciju djeluju na našu svjesnost. I to su nekakvi osnovni, uvijek je to svedeno na nekakve najjednostavnije osnovne forme. Tako, na primjer, ako uzmete čisti kvadrat, dakle, ako uzmete kvadrat kao formu, on je u svim tradicijama pripadao elementu zemlje. Zbog toga jer kvadrat kao forma predstavlja čvrstinu. Znači, vi kad ga promatrate ili kad bilo koji način upotrebate kvadrat, vi baratate, odnosno stvarate u sebi taj osjećaj čvrstine, pouzdanosti, temeljitosti, dakle nečeg što traje u vremenu. Pa se onda takve stvari upotrebljavaju i drugim duhovnim ili znanjima koje su povezane sa duhovnošću. Recimo, Vastu, koji je meni poznat, govori o stolovima, na primjer. Jel? Znači, ako imate kvadratni stol, on je dobar za nešto što traje u vremenu, dakle poslovne razgovore, nešto što želite utvrditi. Okrugli stol je dobar za komunikaciju, on budi osjećaje, dakle za društvene aktivnosti. Ovakav koji mi imamo, ovo je neka kombinacija. Dakle, on je dobar za čudne stvari, očito. Za neobične stvari. U svakom slučaju, ti oblici djeluju nekako na nas. To se može reći i za boje, na primjer. Znamo da postoje iz psihologije smirujuće boje, one boje koje djeluju drugačije. To znači da vi kad se izložite tim osnovnim oblicima, vi stvarate određeni utisak u sebi. I ja ne mislim da je to pitanje filozofije, ja mislim da je to pitanje iskustva. Dakle, to svako može provjeriti doslovce izlažući se, ne znam, ako želite napraviti eksperiment, izložite se u okolini u kojoj će biti samo određena vrsta boje. I osjećaj koji se javlja u tom trenutku je utisak koji ta boja stavlja na vas. Ili bilo koji obrazac. Labirinti, osim samog vizualnog oblika, jer kad ih vi promatrate, oni očito imaju određeni vizualni utisak. Aha. Oni su dosta ovako atraktivni za gledati. Definitivno. Recimo, ovi osnovni vizualni obrasci su svima poznati, to su zapravo, mogli bismo reći, geometrijski likovi za malu djecu. Znači, kvadrat, krug, tako, trokut, polumjesec, pa onda postoje razrađenije koncentrični krugovi, spirale, križevi i slično. Tako. Međutim, tako, labirint ima nešto razrađenije što oni nemaju. Ono što on ima je kretanje u prostoru. Dakle, na isti način kao što ti osnovni oblici djeluju samom svojom formom, tako labirint dodaje tome kretanje. Znači, pravi labirint je u prostoru, on zauzima određenu broj metara, staza ima određeni broj i vi hodate kroz njega. I na jednako tako jednostavan način. Znači, staze mogu biti ići u jednom smjeru, pa ide okret, bilo na lijevu, bilo na desnu stranu, pa onda opet staza u jednom smjeru, pa zatim spirala. I sad, ta pojednostavljeno kretanje
na točno određeni način, također stvara određeni utisak u našem duh tijelo sustavu, možemo tako reći, i stvara određeni učinak. I to je ono što oni koji koriste labirint jako, jako dobro znaju. Dakle, to je praksa. Teorija, naravno, uvijek će biti pomalo nejasna, budući da smo na rubu, ali praksa je nešto drugo. Dakle, u praksi se utjecaj labirinata može relativno lako provjeriti. Dobro, eto, ovaj vaš labirint me podsjeća na još neke druge primjene. Naime, primijetio sam da neki ljudi ponekad crtaju po labirintu, dobrim rečima, na ne hodajući, nekako utiskuju taj oblik i kretanje. Ovdje možemo, evo, recimo, prst vući, da, ako da. Smo ljeni. A i zanimljivo je što kad čovjek hode kroz labirint, na neki način on bi mogao preći sve ove tu u tri koraka, sve ove granice zamišljene. Međutim, nešto čovjeka sprečava da to učini. Ako mu se žuri van, nekako mu je glupo žurit se jer kruži zapravo na istom mjestu. I čini se da bar na toj razini nekakve nevidljive zabrane da se ide prečicom i nekakvog obeshrabrivanja žurbe, već se može osjetiti djelovanje labirinta. Nema smisla žurit se do mjesta koje je udaljeno točno pola metra od mjesta gdje stojiš, a opet nećeš ni kršiti granice. Htio sam reći u vezi toga da djeca, kad to je jako zanimljivo, budući da imam iskustvo sa tim izgrađenim labirintama i u našem gradu labirinata, kad djeca dođu posjediti labirinte, oni vrlo često trče kroz labirint. To je jako zanimljivo glede žurbe, ali ne zato što se žure, nego zato što se vesele. Tako da, to je jedan zanimljiv efekt koji labirint ima na djecu. Ali definitivno ovo što je rečeno, dakle, prvi efekt je neka vrsta hodajuće meditacije. Dakle, kad vi hodate kroz labirint, to samo po sebi smiruje. Dakle, definitivno nemate neki cilj, ali idete polako, još ako je to usmjerenom pažnjom, onda taj učinak je osjetljiv. Vi ga osjetite. Dakle, lagana šetnja, ali kad izađete van, nešto se promijenilo. I ono što je meni bilo zanimljivo, što sam ja krenuo u tom smjeru, je pitanje što se to promijenilo. Taj dio mi je bio najinteresantniji. Dobro, prije što sad posvetimo malo detaljnije onom dijelu koji čini praksa, vaša praksa konkretno, što smo o teoriji mogli reći, evo, rekli smo, više od toga puno zapravo ni nema, koliko sam uspio shvatiti. Posjetit ćemo udrugu Umjetnost davanja i njihovu zbirku labirinata u šumi po receptu inspiraciji Adriana Kezeleja. Naš grad labirinata je, dakle, jedno svojevrsno šetalište u koje ljudi dolaze, prolaze kroz njih, oživljavaju određenu energiju u sebi, a također i u samim labirintima. Dakle, imaju posebno mjesto na kojem labirinti mogu oživjeti. Grad labirinata izgrađen je u sklopu projekta udruge Umjetnost davanja. Nalazi se u naselju Badličanu u Međimurskoj županiji. Zamisao o njegovoj izgradnji proizašla je iz knjige Adriana Predraga Kezeleja Labirinti i njihove tajne. Radili smo ga nekoliko mjeseci od ukupno 100 tona kamenja kojeg smo dovukli iz obližnjeg kamenoloma. Bilo nas je 40-ak na radnim akcijama, uglavnom preko vikenda, i to su nam došli članovi cijele Hrvatske, Slovenije pa i šire. Bilo jako veselo i otprilike za nekoliko mjeseci smo ga završili. Riječ je o jedinstvenoj lokaciji koja se sastoji od 9 nebeskih labirinata. Specifični su po simbolici koja je povezana s drevnim simbolizmom planeta. Svaki od labirinata orijentiran je prema određenoj strani svijeta, čime se uklapaju u cjelinu lokaliteta. Znači, ovo je nacrt tog našeg grada labirinata. Radi se o prostoru otprilike jednog hektara unutar šume. Otprilike svaki labirint je u promjeru nekakvih 15 do 20 metara i napravljen je od kamenja sa prolazima koji su otprilike metar široko. Orijentacija labirinta se mjeri tako da biti kad stanete na njegov ulaz i gledate prema središtu, to je smjer u kome stojite. Dakle, primjerice, ovaj labirint, ako stanete na ulaz, gledate prema središtu, on je usmjeren prema sjeveru. Dakle, to je sjeverna orijentacija labirinta. Tako da ovaj središnji labirint je zapravo sunčev labirint ili ono što mi zovemo labirint moći. Svaki od ovih drugih predstavlja jedan planet, pa tako imamo ovdje Marsov labirint ili labirint energije, ovdje je Venerin labirint ili labirint ljubavi i stvaralaštva, ovdje je Jupiterov labirint mudrosti,
Ovdje imamo Merkurov labirint, labirint povezanosti, Mjesečev labirint, labirint osjećaja i Saturnov labirint, labirint života i smrti. Ova dva labirinta koja se nalaze na zapadnoj i istočnoj strani predstavljaju Mjesečeve čvorove. Oni su specifični, dakle, za razliku od svih ovih drugih, ovih sedam, koji imaju jedan ulaz i jedno središte, kao na primjer, dakle, uđete u labirint i ovdje je središte, ovi su prolazni. Dakle, imate recimo ulaz i možete krenuti na lijevu ili na desnu stranu. Tako da u biti ova dva predstavljaju jednu cjelinu i zaokružuju tu stvar u, dakle, jednu zaokruženu cjelinu. Mnogi posjetitelji posvećuju se trenucima mira tijekom šetnji uz kamene staze nebeskih labirinata. Jedan od čestih posjetitelja je i Dalibor Kuhta, predsjednik udruge za autizam Pogled iz Nedelišća. Zamijetio je da šetnje pomažu i njegovoj autističnoj kćeri. Kćer mi ima 10 godina, ona ima autizam, zove se Kiara. Mi često dolazimo tu, pošto taj autizam se većinom manifestira nedostatkom govora i komunikacije, pa se onda više oslanjamo na osjećaj i tak. Dolazili smo tu s Kiarom, prolazili smo sve labirinte, ona se većinom osjećala sretno, dobro, pa smo onda tu nastavili. Često smo dolazili, svo troje supruga, Kiara i ja, mi smo tu tražili neki naš mir, malo meditacije, a kćer, ona se dobro osjećala kad smo bili tu, pa smo eto nastavili dolaziti. Bolje je koncentrirana i recimo mirnija je. Nema neke nemire, tu se više manje dobro osjeća uvijek. Zato dolazimo češće. Mnogi su ga popularno prozvali Parkom mira, a općina Gornji Mihaljevic u sklopu kojeg je selo Badličan ga je uvrstila u svoju turističku stazu, tako da i posjetitelji općine mogu bilo kada kad žele doći prošetati ovim Parkom mira, kako ga sada zovu, i uživati u dobrobitima labirinata. Da bi olakšali ljudima snalaženje u gradu labirinata, ispred svakog od njih smo postavili ovakvu jednu tablu na kojem se može vidjeti čemu služi taj određeni labirint. Dakle, recimo, ovaj labirint života i smrti ima svoje pozitivne karakteristike koje povećava i svoje negativne koje smanjuje. Tako, na primjer, recimo, uklanja ljenost, daje, recimo, sposobnost dugotrajne pažnje, bolju koncentraciju, dakle, na neki način povećava ustrajnost i općenito razvija nekakav odnos sa prirodom i životnu mudrost. Dakle, to je nekakva orijentacija, ljudi ponekad malo to pročitaju, stanu ispred te table i onda se pripreme za prolazak kroz labirint. Sama priprema ne zahtijeva ništa puno, ali se preporučuje da se, na primjer, najprije malo smirimo. To znači da na neki način sakupimo svoju energiju na jedno mjesto. Dakle, ljudi obično stanu ispred labirinta, zatvore oči možda minutu i zatim krenu kroz labirint. Hodanje kroz labirint je već prema osjećaju, ali uglavnom je to polagano hodanje, sa usmjeravanjem na značenje pojedinog labirinta. Tako da je dobro prije nego krenemo kroz labirint malo pročitati čemu on služi i usmjeriti svoju pozornost na to. Dakle, samo hodanje je neka vrsta hodajuće meditacije, meditacije u pokretu, kroz koju se onda ta energija oživljava. U središtu svakog labirinta smo stavili jedan panj, da bude uklopljen u šumski ambijent, na kojem se onda može isto tako sjesti i provesti neko vrijeme. Tu unutra ljudi provedu možda od, ne znam, minute do par minuta, osjete tu energiju labirinta i opet se polagano vrate natrag. Labirinti sami po sebi zapravo ne predstavljaju nekakva čarobna sredstva ili nekakve, jel sad, sami po sebi nemaju svoj utjecaj. To znači, ako vi labirint postavite negdje, bilo na ovaj način na koji smo mi to napravili, ili recimo u dvorištu ili negdje drugdje, on sam po sebi ne zrači ništa, ne čini ništa, nego zahtijeva interakciju sa čovjekom. To znači da kad vi uđete u labirint, tada se nešto događa. Ta promjena u svijesti koja se događa kroz prolazak labirint, to je ono što djeluje. To znači da labirinti na neki način postaju generatori inteligencije i energije, ali samo u interakciji sa ljudskim bićima. E sad, da li to može imati
nekakav znanstveno mjerljiv učinak, to još ne znamo, jer ovaj projekt je star nekoliko godina i nadamo se da ćemo imati prilike istražiti te se stvari, ali ono što osjećamo kao ljudi kad prolazimo kroz to, to je definitivno jedan opipljiva promjena u svijesti. I zbog toga je prolaz kroz labirint jako zanimljiv, jer ne trebate nikakve pripreme, nikakva iskustva u meditaciji koja, ne znam, zahtijevaju godine i godine rada, nego praktički bilo ko može doći, proći kroz labirint i stvoriti to stanje svijesti u sebi. Dobro, sad iz prakse prirode, evo nas opet u suhoparnom studiju, ali svaka praksa, postoji ona izreka, ovo radi u praksi, pitanje radi li u teoriji. A sad ćemo vidjeti. Evo ga, evo, mi ćemo vam zapravo dopustiti da nas povedete kroz jednu šetnju, kroz labirinte. U svojoj knjizi ste objasnili kako i zašto ste napravili labirinte, s kojim razlogom i slično. Tu su neki pojmovi do kojih ćemo kasnije doći. No za početak bi možda trebalo krenuti od samog izvora pojedinih labirinata i koja je nekakva izvorna formula po kojoj su se oni gradili, a poslije možemo reći koji su oni i čemu služe. Dakle, ono što bi ja želio reći je da za početak, dakle da većinom ljudi koji se bave labirintima, njih ima zapravo dosta u svijetu, bez obzira što su labirinti nepoznanica. Dakle, to su vrlo često ovako entuzijasti neke duhovne skupine, recimo, koji se time bave. Također i kod nas u Hrvatskoj je bilo ljudi koji su gradili labirinte i prije knjige i prije udruge umjetnost davanja. Recimo u Zagrebu postoji ovaj labirint na Jarunu koji je izgradio centar Sirion, pa na Cresu, ne smemo zaboraviti, u šumi Tramontana postoji 10 labirinata koji su tamo udruga izgradila, jeli, koje su otvoreni za javnost. Ono što su oni učinili su zapravo replike postojećih labirinata i na taj način je to u biti dostupno i ovdje. Međutim, gdje su ti postojeći labirinti koje su oni kopirali? Dakle, krecki. Uh-huh. Dakle, krecki prije svega, pa onda ovaj iz Francuske, iz Chartra, pa postoji onaj astički. Imaju jedan iz Sjeverne Amerike. Dakle, njih možda jedno 7-8. Ja čak točno niti ne znam koji su, ali oni su, to je tih 10 labirinata koji u svijetu možete naći, koji su nešto različite. Jel? Ja sam krenuo jednim drugim putem. Dakle, u biti sam želio vidjeti što je iza toga i kako to sve skupa funkcionira. Pa sam uzeo dva labirinta koji su na izgled slični i opet različiti. To je krecki i ovo je indijski, Chakra Vyuha. Dakle, oni, krecki ima 7 staza koji se naizmjence vode prema središtu, a indijski se sastoji od 3 naizmjenične staze i jedne unutarnje spirale. Uh-huh. E sad, kad laički gledate sa strane, oni izgledaju isto. Uh-huh. I kad prođete kroz njih, u biti neupućenom čovjeku bi također mogli izgledati kao jednaki. Međutim, mene je zanimalo zašto su oni različiti i po čemu jesu. I kad sam malo eksperimentirao s tim, dakle, prošao kroz jedan, prošao kroz drugi, osjetio sam da je doživljaj u tijelu potpuno različit. Dakle, da taj doživljaj u tijelu i duhu na neki način stvara jedan drugi osjećaj. Recimo, krecki, koji je kasnije u mom sistemu postao labirint moći, je u biti u meni stvarao jedan osjećaj snage, osjećaj da mogu činiti više stvari nego što sam činio tada, osjećaj sigurnosti u sebe, dakle baš jedan osjećaj moći, prema van usmjerene nekakve energije. Jel? Dok ovaj drugi, znači ova čakra vjuha, on je imao puno blaži jedan osjećaj, dakle kad prođete kroz njega, na neki način osjećate kako se povezujete sa okolinom, kako na neki način osjećaj rastu, dakle ljubav, eto, dakle neka osjećaj ekstaze unutarnje. Mm-hmm. Dakle, osjećaj je bio različit. Međutim, zašto? Zašto je različit? I moj odgovor je bio jedno taj što je struktura tog labirinta u biti drugačija. I nakon toga sam počeo eksperimentirati s tim, što nije trajalo kratko vrijeme. To je trajalo
više godina, dok nisam, znači to je trebalo crtati labirinte, različite oblike. Nositi kamenje. Nisam trebao nositi kamenje. Labirint se može iscrtkati i sa trakama, možete ga praviti kredom na asfaltu, dakle jednostavnije. Kamenje dolazi na kraju, na kraju kad ste sigurni kako labirint funkcionira. Dakle, eksperimentirao sam sa tim kakav učinak ima dakle različiti raspored staza. I na kraju sam došao do toga da ako uzmete nekakav praktični element, labirint koji možete upotrijebiti u praksi, dakle kojega možete staviti u dvorište, u park ili na livadu, dakle to su labirinti veličine možda 10 metara, da onda zapravo se bavite labirintima koji imaju 5 do 10 staza. I unutar tih kombinacija različitih možete dobiti zapravo 7 osnovnih labirinata koji na neki način predstavljaju kombinacije tih staza. Dakle, to je sad pitanje. Da li vi kad uđete u labirint počinjete sa spiralom ili počinjete sa naizmjeničnim stazama? Da li nakon te prve ili druge staze opet kreće druga spirala ili opet idu naizmjenične staze? Dakle, na taj način se može dobiti 7 osnovnih kombinacija, iako priznajem, zapravo ih možete imati beskonačno mnogo. Jer naravno, morate povećati onda opseg labirinta. Ali svaka ta struktura može dati drukčiji učinak. I ono što sam ja zapravo napravio, shvatio sam da svaki od tih labirinata, ako je malo drukčije posložen, će stvoriti drugačiji osjećaj u duhu i tijelu. I to je naravno bilo subjektivno istraživanje. To je neka vrsta, recimo tako, duhovno-kreativnog posla, jel, koji sam napravio sam, ali onda sam provjerio to sa više ljudi u koje sam imao povjerenja da su dovoljno senzibilni da to osjete. Jer, naravno, ako vi uđete u labirint pod stresom, sa mobitelom i pod utjecajem svakodnevnih briga i tako dalje, vjerojatno nećete osjetiti preveliku razliku i vjerojatno niste pravi subjekt za tako nešto. Ali oni ljudi koji su navikli na, recimo tako, više tišine, više finije stanje i odmorni su spremni za to, oni to mogu osjetiti. Tako da smo s vremenom došli do toga da u biti ti labirinti, tih 7, predstavljaju jedan simbolični sustav. I ja sam taj simbolični sustav mogao povezati sa bilo čim, ali budući da mi je poznat astrološki simbolički sustav, konkretno indijski Jyotiša, ali nije važno, ti simbolični sustavi su isti praktički u svim astrologijama, sam u biti povezao sa tim simbolima te labirinte. Ne zato jer su oni nešto sa nekim tajanstvenim silama povezani sa astrologijom, nego zato što označavaju iste principe. I onda su se pojavila još 2 dodatna labirinta, koja su neki način nastala greškom. Naime, radeći sa njima sam pogriješio u konstrukciji. I onda sam napravio labirint koji nije karakterističan po onom opisu koji sam na početku upisao. Dakle, nema središte, nego je prolazan. I osjećaj nakon prolaska kroz taj labirint je bio tako vrlo zanimljiv. Pa su se pojavila ta 2 labirinta koja su prolazna, koje zapravo su jedna cjelina. Ta 2 čine jednu cjelinu. I njih sam povezao isto sa astrološkim simbolima južnog i mječevog čvora, koji su također po, recimo, indijskim legendama zapravo jedno biće koje je presječeno, odvojena glava od tijela. I tako se dobilo 9 zapravo bazičnih labirinata koji svaki nosi neku svoju funkciju, jel? Stvara neki osjećaj u duhu i tijelu. Kad ste spominjali o razinama funkcioniranja, spominjali ste također i vezu labirinata sa glazbom, potom sa onim jantrama kojima se često prostor uvjetno rečeno korigira, to su oblici koji najčešće izgledaju nekako tlocrtno, mogli bi se ovako laički reći. Ne? Kako je to zapravo veza između labirinata zvukova svih tih razina? Što to uopće znači razina drveta ili lingvistička razina? Pa, dakle, to je sad neka vrsta teorijskog objašnjenja koje volim upotrebljavati da bih koliko toliko objasnio kako funkcioniraju geometrijski obrasci, ali isto tako i drugi alati, recimo tako, kojima možemo mijenjati strukturu duha i tijela, možemo neki način stvarati ravnotežu ili pak pogriješiti pa stvoriti neravnotežu, naravno. Dakle, prva razina, ta razina ploda, ja ju tako zovem, dakle, u analogiji sa drvetom, to je ono najočiglednije na ono što se pojavilo, je razina u kojoj je sadržaj bitan. Dakle, recimo ovo što mi sada radimo, mi prenosimo određeni sadržaj. Dakle, ja koristim riječi koje razumije određeni broj ljudi. Kinezi ne bi razumjeli to, jer zvuk
koji čuju, za njih ne znači ništa. Dakle, lingvistička razina sadržaja je ona najgrublja razina i ona je vrlo promjenjiva, zavisi o našem razumijevanju, zamišlja o našim konceptima, o našim programima, o onome što mi kao osoba jesmo. Na osnovu toga mi možemo prihvatiti tu informaciju. Neko će ovo što pričamo prihvatiti kao super, a neko će odmahnuti rukom, zavisno od svega toga što on je. Dakle, to je ta prva razina. Njoj je vrlo teško prenijeti neke dubinske prave informacije. Ja, poznato da riječi su zapravo uglavnom služe za nesporazume među ljudima. Da, uglavnom. Jedno se priča, a druga osoba nešto drugo čuje i slično. Da, da. Tu i tamo prođe informacija. Da. Zato ja osobno imam puno više povjerenja u te druge razine, kojih inače ima 4. Labirinti pripadaju toj drugoj. To je jedna dublja razina koju možemo nazvati, dakle, ja ju zovem razinom drveta, ali u biti možemo nazvati formom, jel? Oblik. Oblik je taj koji prenosi sadržaj. Dakle, konkretno to znači da taj oblik labirinta kojem mi govorimo nema značenje samo za nas u Hrvatskoj, samo za Engleze, samo za Kineze, nego zapravo za svako svjesno stvorenje. To je kao kad bismo napravili analogiju s nekom pjesmom u kojoj nisu važne riječi, nego je važan zvuk ili ritam, pa se tamo nešto, neka bitna struktura krije. Tako je. Tako da u biti tom obliku koji je labirint može odgovarati niz tonova, ili određeni ritam, ili određena boja. Dakle, to je ta razina gdje u biti nema sadržaja, nema značaja, nego je forma. Ili oblik djeluje. I mi u glazbi to upotrebljavamo, ali zapravo ne previše kao nekakvu čvrstu tehnologiju kojom možemo komunicirati. Mada po mojem mišljenju to može biti tehnologija za komunikaciju, dapače, ona je čak i puno dublja i puno snažnija tehnologija za komunikaciju nego ova lingvistička razina. Uh-huh. Onda nećemo sad ovim drugim razinama, tako? Pa bilo bi prekomplicirano. Imamo još, to su te dakle, razine ploda, drveta, samo ću reći još ima i srž, i sjeme, da, i slično. Tijekom našeg razgovora već smo vidjeli nekoliko labirinata, vidjeli smo nekoliko u prilogu, nekoliko smo izabrali da nešto ponešto o njima kažemo, recimo labirint energije, ljubavi, moći, sad ne znam kako se zove ostalih 6. Mogu ih ja nabrojiti. Može. To će biti zapravo najbolje, jer tih 9 elemenata obuhvaćaju cjelokupno područje našeg života. Dakle, prije svega je taj labirint moći. On je, njega sam preuzeo od dakle, kretskog, on je klasični, tradicionalni kretski labirint, jer taj, upravo taj oblik je stvarao taj doživljaj snage, moći i utjecaja. Drugi labirint je labirint osjećaja, koji, kad prođete kroz njega, on stvara taj jedan nježni osjećaj, on se sastoji od 3 spirale, dakle, vrlo nekakve nježnog kretanja, i djeluje na naše emocije. Ideja je, dakle, kad vi prođete kroz labirint sa određenim nazivom, da u biti možete stvoriti nešto u sebi ili ukloniti nešto. Tako, recimo, svaki labirint ima pozitivno djelovanje, ali ima i ono djelovanje koje uklanja. Labirint osjećaja, na primjer, će ukloniti osjećaj usamljenosti, na primjer, ili emocionalnu nestabilnost, ili pretjeranu osjećajnost, jel? Ali će stvoriti povezano sa ljudima oko vas. Dakle, smo moć, osjećaj, zatim je energija, pa labirint povezanosti, labirint znanja i mudrosti. Kad smo kod njega, to je ja ću ga i pokazati, a vi možete nastaviti sa vašim popisom. Ovo je malo ljepše od ovih naših elektronskih sličica. Što ima dalje? Dakle, ovo je labirint mudrosti. Znači. To je labirint mudrosti, znanja i mudrosti. Kad prolazite kroz njega, ideja je u biti da se povećava opseg vašeg prihvaćanja novoga znanja i općenito mudrosti u životu. Zatim imamo labirint ljubavi i stvaralaštva. Sljedeći labirint života i smrti i ova dva zadnja koji nisu pravi labirinti, to su labirinti preobrazbe i labirint slobode. Svih 9 labirinata mogu se upotrebljavati na jedan vrlo zanimljiv način. Dakle, recimo, svaki čovjek može upotrijebiti labirint za ono što želi. Dakle, može služiti kao neka vrsta, makar okljevam reći, terapijskog sredstva, jer ovo nije terapija, ali nekakvog poticaja određeno područje života. Ako uzmemo terapiju u širem smislu riječi, gdje sve terapije, recimo razgovor s prijateljem može biti terapija, u tom smislu onda možemo govoriti o terapiji. Da, definitivno su labirinti terapija. Dakle, može se izabrati, ja na kraju knjige dajem određene čak i tablice po kojima se, recimo, labirinti povezuju sa svim mogućim područjima života, od, recimo, čak bolesti, emocionalnih stvari, psiholoških odnosa sa ljudima. Tako da se, recimo, prolaz kroz
vas labirint, ne znam, ljubavi, očigledno ako imate ljubavnih problema, dobro je hodati kroz labirint ljubavi, ako se recimo osjećate problem u komunikaciji, kroz labirint povezanosti, ako nedostaje energije, kroz labirint energije i tako dalje. To su zapravo ovi napuci su izraženi kao nekakve jednostavni schematski prikazi, mogli bismo reći nekakve oblikovne formule. Zapravo svi ovi složeni oblici proizlaze iz jednog jednostavnog obrasca koji također postoji u knjizi. Kako bismo to mogli nazvati? Što je zapravo to? Nekakva sitna jezgrica ili kako je to? To je zovem sjemeni oblik i to je poznato da biti kad konstruirate labirint, da u biti krećete iz tog sjemenog oblika. Ako ih pogledate, dakle oni izgledaju kao nekakvi hieroglifi, obično ljudi kad dođu u što je to, nešto piše, nešto znači. A to je biti sjeme labirinta. Da, to je sjeme labirinta. Mi ih imamo na tabli, na ulazu u grad labirinata, jednu veliku kapiju smo napravili gdje su svi ti sjemeni oblici zajedno sa labirintama. U biti oni imaju svoju funkciju i iznad konstrukcije labirinta. Što se tiče konstrukcije, vi uzmite sjeme i trebate samo znati od koje točke počinjete i povezivanjem različitih točaka dobijete puni labirint. Sad, zavisno od sjemena, kako promijenite sjeme, tako se mijenja i labirint. Dakle, oni su ovdje prije svega kao pomoć u konstrukciji. Jer, recimo, ako u praksi želite napraviti labirint u svom dvorištu, bit će vam malo teže preslikati taj oblik, jel? Onda je u knjizi postoje napici kako iz sjemenog oblika dobijete točno taj oblik. Međutim, oni imaju jednu svoju drugu funkciju koja je malo složenija i namijenjena onima koji žele više raditi sa time, a možda i onima koji nemaju mogućnosti da baš hodaju labirintom. Dakle, sjemeni oblici su sami po sebi moćni simboli i ponekad se s njima radi u smislu vizualizacije, dakle, usmjeravanja pozornosti na njih i oni bi na određeni način morali stvarati također isti onaj utjecaj koji stvara i puni labirint kad kroz njega hodate. Mogu bih ovako reći iz iskustva, ja sam vjerojatno jedan od onih kojima bi mobitel zazvonio na pola puta, ali ako taj hendikep stavimo na stranu, labirinti su zapravo na jednoj prizemnoj razini jedan nevjerojatno lijep ukras krajolika. Kada vi vidite u nekakvom vrtu, kakve sam viđao u parku i drugdje, oblik labirinta to je zapravo nešto relativno jednostavno, kamenje poslagano i nekakav puteljak, međutim, apsolutno nikad nije izostala jedna ovakva zapravo to je možda najjednostavniji način da se uljepša neki prirodni krajolik. Ne? Sad možda bi bilo dobro i onda znat po prilici što se i zašto radi, jer pretpostavljam da se može i na pamet. Sad ne znam da li se kod izrade labirinata može pogriješiti. Primjerice, kada je na jednom sajmu su ljudi koji su organizirali napravili neki labirint na temelju vaših ideja, pa su dodali neke vlastite, očigledno je ovdje taj faktor kreativnosti, povezanosti, nekakav također neodvojiv dio. Da. S tim da, kao što sam rekao, labirinata doista može biti beskrajni broj. Ovo što sam ja napravio smatram nekakvim pionirskim radom, daleko od toga da je to konačno i daleko od toga da je tu sad ono sve stavljeno. Dapače, vjerujem da će se u budućnosti i zapravo bi volio da se pojavi još ljudi koji će istraživati to područje. Samo je jako bitno da se neka pravila to bude na neki način unutar nekakvog sistema. Međutim, može se dozvoliti potpuna kreativnost. Prije svega u dizajnu. Dakle, vi možete imati čak i isti oblik, ali možete to dizajnirati na različite načine. Tako da nakon knjige se pojavilo na stotine labirinata u biti u Hrvatskoj i po vrtovima, po javnim prostorima. Mnogi su ukrašeni cvijećem, neki su napravljeni od kamenja, neki su napravljeni od drveta, neki su napravljeni u šumi. Od tikvi, bundeva. Da. A što se tiče, imali kvadratnih ili su svi ovakvi? Pa budući da sam ja sklon ovom obliku i imam razloga za to jer mislim da u ovom trenutku kvadratni oblici bi smetali u komunikaciji. Osim toga mislim da imamo dosta tih oštrih ugla oko nas, svaka zgrada, pogotovo ova moderna, čime pogledaš već se ubodiš. Tako da u biti taj kružni oblik meni puno više odgovara i većina ih je kružnog oblika. Ali narasli su po gradovi, narasli su oko njih, recimo znam da su ih napravili entuzijasti oko Pule, oko Zadra, oko Rijeke. Postoji web sajt na kome ljudi postiraju fotografije svojih labirina. Dakle, nastoji jedan cijeli pokret. Ne samo u Hrvatskoj, nego čujem i u Kaliforniji, u Australiji ih rade. Dakle, nastoji jedan val interesa koji je različit od onoga prije. Zbog toga jer su ljudi sad jedan put shvatili da labirinti nisu samo dati kao takvi, nego s njima možete doista raditi. Možete iz njih stvoriti nešto svoje.
I kao što sam rekao, ja se nadam da će biti toga još više. Će ljudi doista početi stvaralački razmišljati o labirintima. Pa labirinti u svjetlu svega ovo što ste ispričali zapravo podsjećaju, znate ono nekako staro vrijeme koje se ponekad spominje u knjigama ezoteričnih egiptologa i slično, znači nekako vrijeme koje zapravo je i postojalo, gdje su stvari bile povezane, gdje je svaka umjetnost bila u isto vrijeme filozofija i religija i zadržala je u sebi nekakvu znanost, matematičku. I imala određeni društveni utjecaj. Društveni utjecaj, znači sve je bilo u jednom, nije bilo odvojeno, dok danas naravno slikar je slikar, znanstvenik je znanstvenik, filozof je filozof, to su potpuno odvojene stvari. Kod labirinata na neki način se to sve stječe, ljudi ih rade ukrasne, umjetničke svrhe, u filozofske, tako, u duhovne, na kraju krajeva u korijenu svega se nalaze i matematički neki obrasci, spirale, vi na kraju krajeva ne možete labirint niti napraviti, prije ili kasnije nađete se unutar nekog kozmičkog matematičkog obrasca, ne možete ga mimoići ako želite napraviti doista labirint koji ima ulaz, izlaz, centar i slično. Tako je, tako je. Ono što bi se moglo još dodati da bi možda to mogli i zbog stvarno društvene svrhe, čak i političke svrhe bi mogli to raditi. Recimo, zanimljivo je kako labirint djeluje, makar to ne možemo provjeriti, ali moje mišljenje i iskustvo koje imam sa labirintima, što više ljudi prolazi kroz jedan labirint konkretan, kad vi izgradite, to on nekako postaje više živ. Naši labirinti u gradu labirinata su sada već 5 godina stari. Dolaze ljudi iz svih krajeva Hrvatske, turistički zapravo smo ušli u turističku kartu Međimurja sa tim gradom labirinata i na stotine, tisuće ljudi je praktički prošlo kroz te labirinte. Ja mogu reći da su oni stvarno postali kao nekakav vibrantan izvor energije i u biti vjerujem da ako bi oni bili u nekim mjestima i ciljano postavljeni, dakle svaki labirint s određenim značenjem, on ima mjesto gdje se donose društvene odluke, da bi to isto moglo imati određenih utjecaja na kvalitetu življenja. Adrian, hvala vam na priči o labirintima, na receptima iz knjige Labirinti i njihove tajne, na svim ovim sličicama i ovim čak gravurama drvenim priručnim. To su takozvani stolni labirinti. Tako, vama hvala na pažnji. Eto, meni osobno se u knjizi o labirintima posebno dopala sljedeća misla. Ona glasi da je život poput labirinta, u njemu se zapravo ne možete izgubiti, ali vam se itekako može činiti da ste se izgubili. To svakako da. No, večeras smo se nekako sretno dovukli od ulaza do izlaza, pa onda natrag, oni su zapravo na istom mjestu. Još samo nedostaje laku noć.